Prije par dana obećala sam vam vježbe kojima ćemo testirati jačinu naših mišića stražnice, odnosno glutealnih mišića. Glutealni mišići su zapravo najmoćniji mišići u našem tijelu. O njihovom pravilnom funkcioniranju ovisi naše kretanje, naše držanje, zdravlje. Međutim, često puta su zanemarivani, odnosno oslabljeni. Oslabljeni od previše sjedenja, od nedovoljnog kretanja i nakon nekog vremena zapravo mogu nam prouzročiti bol u donjem dijelu leđa. A da ne kažem kako oslabljeni mišići, zapravo glutalni mišići, čak i ako radite te vježbe, te vježbe neće biti dovoljno učinkovite i neće se moći ti mišići razvijati da nam stražnica izgleda onako lijepa, malo prčasta. Međutim, zdravlje je na prvom mjestu. Ako nam ti mišići ne funkcioniraju dobro, nakon nekog vremena, pošto su povezani sa svim tim mišićima zdjelice kao najvažnijim mišićima u tijelu, o kojima ovisi naš pokret, okretanje, trčanje, penjanje stepenicama, znači općenito kretanje i pravilno držanje, znači osim što nam mogu izazvati bol nakon nekoliko godina, odnosno kad uđete u neke godine, možete osjetiti bolove u donjem dijelu leđa, u koljenima, zglobovima itd. Pokazat ću vam zapravo tri vježbe kojima možete testirati jesu li vam glutalni mišići dovoljno snažni da bi mogli podnijeti te učinkovite vježbice. Ako nisu, onda to znači da morate definitivno o tome nešto poduzeti oko toga. Prva vježba je da si stanemo na sve četiri, dlanovi su ispod ramena, a koljena su ispod kukova. Ispružimo jednu nogu i pulsiramo. I ako osjetite da vam guzni mišići rade, to znači da je to ok. Ako osjećate zapravo ako osjećate mišiće stražne lože, odnosno stražne strane bedara, odnosno natkoljenice, to znači da to nije dobro. Idemo testirati i drugu nogu. Znači, spružimo, peta u plafon, testiramo i skoncentrirajte se da osjetite odakle ide pokret. Osjećate li guze ili osjećate stražnu ložu. Druga vježbica, odnosno podvježba ove prve, je da savinete nogu u koljenu, isto pulsirate, osjetite odakle ide pokret. Znači, ako su vam mišići stražnice slabi, pokret ide iz stražne lože. Druga noga, uvijek testirajte naravno i jednu i drugu nogu. Tako, ok. Sad već otprilike znate jesu li vam slabi ili dovoljno jak. Idemo si leći u položaj mosta. Stopala su nam paralelna. Uvučemo trbuh i dignemo gore zdjelicu. Neki neće moći čak niti to, nego će ostati tu dolje. Ali pokušajte što više dignuti zdjelicu i rebra kao da su nam poklopac na zdjelici, odnosno poklopac na nekako zdjeli, ok? I sad, u tom položaju dignite jednu nogu i vidite jel se klimate ili ne. Dignite drugu nogu, ako se klimate, glutalni mišići su slabi. I isto tako, kad dignete nogu, ako vam pada zdjelica, to znači da su slabi. Tako. Ok, bravo. I treća vježba, ona najčešće problematična za održavanje, za stabilnost, ali tu ćete vidjeti. Znači, napravit ćemo najobičniji iskorak i vratimo se. Ako ga dobro radite, to znači ako se ne klimate, ako se ne klimate i trebate se primiti za nešto, to znači da su vam glutalni mišići dovoljno jaki
da mogu izdržati te vježbice koje ćete poslije raditi da bi osnažili guzu, da bi je povećali, da izgleda onako mala. To bi bilo za danas toliko. Pratite me u drugom videu. Pozdrav!